postoje u životu čovjeka sjećanja i trenuci koji naviru, koji se moraš jednostavno sjećati. Imao sam sreću da sam radio, drugovao i stvarao uspomene sa čovjekom kojem posvećujem ovo prisjećanje, jer stvorene uspomene nemaju cijenu, pamte se cijeli život. Ponekad čovjek ne zna pravu vrijednost dok ne postane uspomena. A uspomena i sjećanje na Ismeta Alajbegovića Šerbu meni su vječne. Zašto je to tako? Možda zato što si saučesnik lijepih muzičkih i ljudskih trenutaka. Svako od nas duguje duboku i iskrenu zahvalnost nekome. Iskazivanje zahvalnosti, kažu, donosi nove razloge za zahvalnost. To se ne uči, to dolazi iz dna duše. Zato, prosti, dragi moj Šerbo, moram podijeliti ovo sjećanje, jer umro si sa toliko muzike u srcu. Nema mi. U ovom životu nije ništa stalno osim smrti, rekao je jedan kineski pjesnik. Vjerovatno je tako. Zato se začarani krug vrti i kreće od onog što nema i početka do onog što nema kraj. Rastali smo se jer smo se sreli. A ja sam sreo genijalca o kojem bi želio na ovaj dan reći pokoju. Kažu, genijalnost je ono što zadivljuje, a genijalnost je više od talenta. Tačnije, talent bez muke rješava ono zašto prosječni moraju uložiti dosta truda i napora. S druge strane, ono što je talentu nemoguće, genijalac rješava bez muke. Ismet Alajbegović Šerbo je upravo to činio na polju naše muzike. Njegovo instrumentalno izvođenje, izvedba, njegova rješenja u sferi vrlo zahtjevne sevdalinke danas su zapravo neponovljiva. U tom smislu, Šerba je bio zvijezda vodilja koji su mnogi bezuspješno kopirali, rijetko slijedili, a još uvijek niko naslijedio. Nakupi se u čovjeku mnogo kapi sjećanja. Žao mi je što su nekom sjećanja uveliko ovijena maglom i daljinom. Meni nisu. Jave se često, pogotovo ljudima s koji sam stvorio lijepe uspomene. Čak sam ponosan na ljepotu svojih uspomena na ljude koje sam volio i nadasve cijenio, jer se te stvari pamte cijelog života. Izgubili smo velikog umjetnika, stvaraoca i muzičara koji se rijetko rađaju, a to su mnogi govorili za Šerbu. Ostavio je neprocjenjivo muzičko blago iza sebe. Nažalost, kako to kod nas biva, sve to ne u zaborav. Meni nikad. Bio mi je šef orkestra, bio mi je prijatelj i učitelj i nadasve vjenčani kum.
skroman, tih i gotovo nezapažen kao čovjek, ali kao muzičar itekako. Bio visoko poštovan i cijenjen, ali ne baš toliko omiljen među saradnicima jer je tražio zapravo savršenstvo. Bio je čovjek sa apsolutnim sluhom i tu bi se završavala svaka priča o njemu kad je muzika u pitanju. Govorio mi je da svirati harmoniku znači čačkati po srcu, a s tim se nije igrati. Kad sviraš harmoniku, reče mi Šerbo, pokušaj da kažeš ono što ne ide riječima, a ljudi te moraju razumjeti. Da, takvi smo mi izgleda. Nikada nismo znali cijeniti svoje velikane. Kao da ne želimo da pamtimo velikane po njegovom dijelu. Šerbo je sebi za života izgradio spomenik za nezaborav. Kad zapjevamo ili slušamo neku od njegovih pjesama i u tome uživamo, onda se na pravi način sjećamo velikog umjetnika. Da su zaista u pitanju očiti dokazi Šerbine izuzetne nadarenosti, potvrđuje i zapisana izjava čuvenog hrvatskog kompozitora Ive Tjerdovića, koji je kazao: pa vi u Sarajevu imate pravo genija, to je onaj harmonika Šerbo. Zamislite, molim vas, ja sam u jednom prigodom osvirao jednu gotovo cijelu moju operetu, a on je onda sjeo za moj klavir i sve tako savršeno ponovio, kao da je tu moju operetu 100 puta čuo, isto toliko puta odsvirao. Bila bi ovo duga priča o velikanu Šerbi i neka je sramota svih oni u ovoj državi koji su sahranili i pokopali sve naše umjetničke vrijednosti, a morali bi se prisjećati svih naših velikana po kojih smo poznati širom svijeta. I da završim ovo malo prisjećanje na našeg Šerbu svojim muzičkim darom kojeg je Šerbo usadio u moju dušu, i zato ću pokušati odmilovati dirke harmonike onako kako si ti, dragi moj Šerbo, traži od mene. Pusti da ti sviram, duša gine od tišine i ne boj se buke, to što svira, to su ruke. Thank you.